Ćao! Zašto prototip ne ubija igrača? Ovdje nešto ne štima. Prototip je imao više prilika da ubije igrača. Vidite, pratite i savršeno zna gdje si. Ali ipak to ne čini. I to, prijatelji moji, nije nikakva slučajnost. Jer u Poppy Playtime-u kada ti prototip poštedi život, to je zato što te koristi. Ovo se uklapa s onim što već znamo o priči prototipa. Usput, ako još niste pogledali video u kojem to objašnjavamo, ostavljamo vam ga na ovoj kartici. Ukratko, prototip ne uništava tek tako. On skuplja dijelove drugih eksperimenata, iskorištava ostatke i koristi sve što mu može poslužiti. Dakle, radi li isto s igračem? Nije da prototip ne može ubiti igrača, nego mu to ne odgovara, jer ako eliminira igrača, gubi jedan alat. Ali ako ga pusti da nastavi, dobiva sve što mu treba, bez da se izlaže. I tu dolazimo do najgoreg, jer možda želi pretvoriti igrača u još jedan eksperiment. Zato ga je bacio u Poppyin gel bez da mu odmah oduzme život, da ga pripremi i započne operaciju. Zašto sve u tvornici i dalje radi? Postoji nešto o čemu nitko ne razmišlja. Nakon svih tih godina, tvornica i dalje radi. I čak se čini da svi njezini sustavi i dalje se pravilno održavaju. I to se ne događa samo nekom običnom magijom. Napuštena tvornica se ne održava sama od sebe. Dakle, najlogičnije je da netko ili nešto održava tvornicu u optimalnom stanju. Ali tko? Imamo mogući odgovor. Prototip. Prototip ne samo da preživljava unutar tvornice, on je koristi i često se kreće po njoj. On je razumije bolje od bilo koga. I ako ovisi o tom mjestu da bi postojao, onda mu ne odgovara da se ono uruši. To otvara prilično logičnu mogućnost. Da prototip zajedno s drugim eksperimentima, vjerojatno svojim saveznicima, održava tvornicu u funkciji, jer je to praktički njihov dom. I to bi objasnilo zašto je sve još uvijek aktivno nakon toliko godina. Huggy Wuggy i Kissy Missy, jesu ni mrtvi? U 5. poglavlju događa se nešto što potpuno mijenja igru. Prototip završava s Huggyjem Wuggyjem i Kissy Missy. Na prvi pogled čini se da su oboje umrli, ali igra ti to nikada izričito ne potvrđuje. U Poppy Playtime-u to što je neko pao ne znači uvijek da je potpuno nestao. Jer govorimo o eksperimentima koji su preživjeli puno gore stvari. Jasan primjer je Harley Sawyer. Mislili smo da smo završili s njim, ali on je preživio. A budući da govorimo o vrlo voljenim likovima, a Huggy Wuggy je gotovo zaštitno lice Poppy Playtime-a, mislim da još uvijek nisu mrtvi. Moguće je da su na neki način bili spašani pomoću Poppy Gela. To će nam pomoći da porazimo prototip. Što prototip želi s Poppy? Ovdje nešto ne odgovara ideji da je prototip samo čudovište, jer da je stvarno tako. Poppy bi već bila mrtva, ali nije. Svaki put kad ima priliku, ne uništi je, pokupi je i odnese. I to potpuno mijenja način na koji to moramo gledati. Ove radnje nam daju do znanja da prototip vidi neku vrijednost u Poppy. I ako to povežemo s onim što već znamo o njegovoj priči, počinje imati puno smisla. Prototip ne uništava samo radi uništavanja. On ponovno koristi ono što ostane od drugih eksperimenata. Dakle, s Poppy logika ukazuje na isto, nije da joj oprašta. On je čuva jer mu koristi. I tu stvari postaju još zanimljivije, jer Poppy nije bilo kakav eksperiment. Ona je stabilna, ona je svjesna. Ima kontrolu. Ona je jedan od rijetkih eksperimenata koji zaista razumiju što se događa u tvornici. To je čini nečim više od žrtve. Poppy je ključni dio, zato je prototip čuva. Jer bi mu mogla trebati cijela za nešto puno veće.
Zašto se igrač vraća u tvornicu? Jedna teorija kaže da igrač misli da može pomoći preživjelima ili na neki način završiti sve ono strašno što se dogodilo. Pa, činilo se da je on bio jedan od radnika u tvornici i na neki način osjeća tu ogorčenost. I ovo se čini vrlo istinitim, jer vratiti se u tvornicu nije normalno. I to znači da player nije bilo tko. Ima nešto vrlo važno u ovoj priči što još nije uspio riješiti. Tko je zapravo player? Jedna od najvećih misterija cijelog Poppy Playtime je player, jer do sada Tigra nikada ne kaže tko je on zapravo. I tu stvari postaju čudne, jer sve upućuje na to da nije obična osoba. To je netko tko je vjerojatno imao važnu vezu s Playtime Company. Od samog početka možeš koristiti Grab Pack bez problema. Interagiraš sa sustavima tvornice i preživljavaš mnoge stvari koje obična osoba ne bi trebala. Kao da player zna više nego što pokazuje. I to se povezuje s nečim ključnim u tvornici, Poppyin gel. Znamo da je ovaj gel sposoban održati eksperimente na životu, može modificirati tijelo ili potpuno promijeniti nečiju prirodu. Dakle, sada je pitanje, što ako je i player bio modificiran? Nema službene potvrde, ali ima dovoljno tragova da se pomisli kako nije potpuno čovjek. Iako je to istina. Onda ne istražuješ samo tvornicu, proživljavaš svoju prošlost. Što je zapravo Harley Sawyer sada? Postoji lik koje gotovo nitko ne razumije dobro u 5. poglavlju. I naravno to je bio Harley Sawyer. Sawyer više nije običan čovjek. Nakon svega što je učinio u tvornici, sama kompanija mu je na kraju učinila isto. Pretvorili su ga u dio sustava. U osnovi, u svijest integriranu u tehnologiju koja upravlja tvornicom. Ali nije živ kao prije, iako nije ni mrtav. I to otvara jedno vrlo zanimljivo pitanje. A ako je on unutar sustava, koliko zapravo kontrolira? Jer ako malo razmisliš, tvornica ne radi sama od sebe, samo tako. Postoje vrata koje se otvaraju, sustavi koji reagiraju, stvari koje reagiraju točno kad bi trebale. To ne izgleda kao nešto potpuno automatsko. Možda Harley Sawyer i dalje obavlja svoju funkciju. Održava tvornicu u pogonu, kao neka vrsta čuvara sustava. Ili možda radi nešto puno mračnije. Jer ako nas je ičemu naučio Poppy Playtime, to je da nitko tko je bio dio tih eksperimenata ne ostaje pri zdravoj pameti. Dakle, ako je Sawyer još uvijek u tvornici, pomaže li održavati red ili čeka savršen trenutak da ponovno preuzme kontrolu? Što je zapravo tvornica? Nakon 5. poglavlja, tvornica više ne izgleda tek kao napušteno mjesto. Više izgleda kao da ima svijest. Djeluje kao sustav koji stalno promatra, jer ako razmisliš, nije slučajnost da sve funkcionira baš kad ti zatreba. E sad slijedi ono najjače. Ako Sawyer i dalje postoji unutar sustava, a prototip također ima kontrolu nad određenim dijelovima tvornice, onda više nisi unutar običnog postrojenja. Nalaziš se unutar nečega što funkcionira kao potpuni sustav, s potpunom kontrolom i možda sa sviješću. I ako je to istina, onda tvornica nije samo aktivna. Tvornica je živa. Koji još eksperimenti postoje? Prototip nije najgore što se nalazi u tvornici. To je samo onaj kojeg poznajemo, jer ARG je već nešto jasno dao do znanja. Ima ih više, mnogo više. Ovi koje nikada nismo vidjeli i koji se nisu ni pojavili. Dakle, preostaje nam samo čekati i vidjeti čime će nas iznenaditi 6. poglavlje.